Prvi vozač s kojim započinjemo rubriku Automoto portreti dolazi nam iz Dubrovnika, a nije Niko Pulić. Nije ni daleko. On ima 19 godina, ove sezone se natjecao u talijanskom Clio Cupu i dosta mu je pitanja poput ideš li očevim stopama, kakva su Nikina očekivanja, hoćeš li nadmašiti njegove uspjehe. Ipak, Ivan je na karijeru svog oca jako ponosan. Ponosan je i otac na sina, kada je nasljednik između utrka i studija u prioritete stavio školovanje. Niko želi da Ivan uči na njegovim greškama. Teško je, s jedne strane je teško, sa druge strane je lagano. Teško je zato jer kad se spomene prezime Pulić, mnoge asocira naravno na pobjede, trofeje i naslove prvaka. Zaborave da sam ja ipak početnik u ovemu, da meni trebaju tisuće kilometara i odvoženih utrka da bih postigao nešto, da bih ispunio njihova očekivanja. A s druge strane, pored mene je vrhunski učitelj, vrhunski vozač, vjerojatno najtroferniji hrvatski vozač, odnosno najtroferniji vozač na ovim prostorima, tako pomaže mi u svemu i mislim da uz njega definitivno izrastam u jednog kvalitetnog europskog vozača. 19-godišnjak se u talijanskom Clio Cupu bori s još 30-oricom vozača. Automobili su identični, jedino su dopuštene izmjene na nagibu i pritisku guma. Motori od 210 konjskih snaga sa sekvencijalnim 6-stupanjskim mjenjačem potvrđuju da je riječ o zahtjevnoj seriji. Iako je teško pomiriti utrke i pripreme za ispite, Ivan ne odustaje, ali i ne sanja. A dok sam ratovao sa Talijanima, bio sam u velikom ratu sa knjigom, nije baš lako putovati vikendom, izostajati, kad mi je utrka ja izostajem od četvrtka do nedjelje, ali uspio sam, pobjedio sam u tom ratu i nadam se da neće biti problema što se tiče učenja nikad. Za mladića njegovih godina očekivalo bi se da mašta o Formuli 1. Zna Pulić mlađi da je to težak san. Apetiti nisu porasli ni kada je krajem srpnja u Mizanu osvojio 2 treće pozicije. A jednostavno staza mi je legla. Brzi zavoj i ono što ja volim, malo kočenja. Dosta sam se pripremao za Mizano, što psihički, što fizički. Jednostavno to je bio moj vikend. 2 odlično, vrlo kvalitetno odrađene utrke. Nisam očekivao da ću ostvariti taj rezultat. Utrkom u Mugellu završila je Ivanova prva sezona u Renault Clio Cupu. Iza njega je 6 slavnih staza, 2 postolja, ukupno 7. pozicija u poretku vozača i 2. mjesto u poretku debitanata. Čekamo odgovore sponzora. Nadamo se da ćemo uspjeti zatvoriti financijsku konstrukciju i da ćemo ići u neki od prestižnih kupova kao Porsche ili nešto slično. Pa mogu reći da je osjećaj nevjerojatan voziti na stazi gdje se vozi Formula 1 ili neki od tako prestižnih kupova. Gledati s kauča to i biti na toj stazi je nevjerojatno, to je neopisiv osjećaj, posebno mi isto kao Imolu. Schumacher ili Vettel? Kimi. Zagreb ili Dubrovnik? Mogu li preskočiti pitanje? Imola ili Monza? Definitivno Imola radi scene. Hrvatski ili talijanski konkurenti? Talijanski agresivci. Nikola Belohradski ili netko drugi? Nikola Belohradski. Nikola je gost u idućoj emisiji.